Postoje izvanbračne zajednice, jednoroditeljske obitelji, obitelji u kojima djeca žive s djedom ili bakom ili drugim članovima, članicama obitelji, zatim obitelji bez djece te istospolne obitelji. Sve su one obitelji, jednako su vrijedne. To je potvrdio i Europski sud za ljudska prava, iako je 2010. zaključio kako pravo na brak nije temeljno ljudsko pravo, ali u istom slučaju je presudio da istospolne obitelji potpadaju pod pojam obiteljskog života. Svoj stav obitelji Europski sud za ljudska prava od tada je više puta ponovio i u drugim predmetima. Ajmo Rijeka, priključite se! Hvala.
aktivnosti koje su organizirane u vrlo kratkom roku, ali zahvaljujući strasti i predanosti volontera i volonterke, ali i naših sugrađana i sugrađanki, mislim da je bila uspješna. Možda smo imali 6000 volontera. Svakako, zato želim zahvaliti upravo tim volonterima i volonterkama i svima koji su se okupili na onome što su učinili, na stajanju na štandu, na hladnoći, na organiziranju ovog prosvjeda, na dijeljenju letaka, dijeljenju plakata, na reagiranju u javnosti. Zaista, evo, koristim priliku da im kažem hvala. Želim zahvaliti svima onima koji su nam pomogli savjetima, razgovorima, moralnom i svakom drugom podrškom. Želim zahvaliti voditeljima koji su bez razmišljanja pristali biti protiv. Čast mi je. Također. Zahvaliti bendovima koji su na taj otvoreni način iskazali da su protiv. I želim zahvaliti svima onima koji će govoriti danas ovdje, što ih nije strah i što hrabro progovaraju i pokazuju kako zajedno zaista jesmo jaki. Mi smo Riječka inicijativa Ujedinjene protiv diskriminacije, to su Lori, Tera, Oaza, Glas razuma, Pokret za sekularnu Hrvatsku, Izlazak i mnogi drugi građani i građanke. Okupili smo se ovdje kako bismo rekli ne diskriminaciji, ne homofobiji, ne nejednakosti, ne svrstavanju građana u prve i druge redove. Okupili smo se da kažemo da smo protiv netolerancije, protiv isključivosti, protiv nametanja jednog svjetonazora svima. Mi smo ovdje danas da kažemo da smo za ljubav, za raznolikost, za obitelj, za jednakost svih. Ono što će se sutra dogoditi nije referendum o obitelji, nije referendum koji štiti obitelj. Obitelj je zaštićena, znate već i svi, i zakonom i Ustavom. Da li se zaista, ako i kažemo da se štiti obitelj, kako se štite obitelj? Da li se zaista štite obitelji? Da li se ovom porukom štite obitelji, jednoroditeljske obitelji, obitelji u kojima djeca odrastaju sa nonom i nonićem, istospolne obitelji, obitelji bez djece? Ne. Te obitelji se ne štite. Ovim referendumom se ne štiti brak, koji je također već zaštićen. Slušamo ovih dana, naročito u našim udrugama, ali vjerujem i vi, kako se stvara neka podjela, da jedni jesu za obitelj, drugi nisu. To je ono što mene, recimo, intimno i na nekoj društvenoj razini najviše smeta, jer ja jesam za obitelj, ja rastem u obitelji, imam svoju obitelj i ne napadam ničim nijedne druge obitelji. Ovim referendumom se nastoji onemogućiti ili vrlo otežati budućim generacijama da, ukoliko žele, zaista daju bračna prava i zajednicama koje žive na način da žive u istospolnoj zajednici. Nastoji se zacementirati brak, jedan heteroseksualni, da se ne bi dozvolilo ništa drugo. Nastoji se tu i svašta drugo. Čuli smo već da je i zakon sljedeći na redu i tako, ali ne, to je predugačko. Zašto je bitno izaći na referendum? Zato što je on narodni referendum i tiče se svih nas. Zato što se prava manjina ne dotiču samo te manjine, nego svih nas. Jer smo svi mi u nekom smislu manjina. I zato, jer time pokazujemo kako društvo želimo, u kom pravcu želimo da se naše društvo razvija. A zašto glasati protiv? Jer se unošenjem ove definicije u brak ne štiti. Brak moramo štititi drugčije. Po mom mišljenju prvenstveno iznutra, da budemo bolji partneri i partnerice jedno drugom, da se volimo, podržavamo. Tako ćemo štititi brak. Jer se unošenjem ove odredbe u Ustav otvara mogućnost svake druge diskriminacije, institucionalne i svake druge. Jer se prava drugih manjina sutra mogu staviti u ovo pitanje. I jer budućim generacijama želimo ostaviti u nasljeđe tolerantno društvo, društvo jednakosti, društvo je zaista ravnopravnosti i društvo bez nasilja, društvo sigurnosti. Solidarizirajmo se, izađemo na referendum, glasajmo protiv,
jer što ako si sutra ti na redu? Veliki aplauz Rijeku! Među suorganizatorima svakako i udruga Terra, pa ću stoga zamoliti da nam se s nekoliko riječi obrati i gospođa Ilinka Sedarević. Pozdravljam sve. Da. Beskonačno